Izazovi i očekivanja koje se stavljaju pred zaposlenike, ali i pred poslodavce, sve su veći. Stoga će od osobite važnosti u budućnosti biti upravljanje ljudskim potencijalima. Tim temama bavila se konferencija Psihologija za gospodarstvenike, koja je održana u sklopu 9. tjedna psihologije u Hrvatskoj. U Hrvatskoj je 3000 licenciranih psihologa. Najviše njih je u području predškolskoga i školskog obrazovanja, dok ih oko 540 djeluje u području organizacijske psihologije. Organizacijska psihologija proučava ponašanje pojedinaca i grupa u formalnom organizacijskom okruženju, a psiholozi koji svoju karijeru grade u poslovnom sektoru imaju mogućnost koristiti širok spektar psiholoških znanja i vještina. A te vještine će biti itekako potrebne u godinama koje dolaze, jer se pred zaposlenike, ali i pred poslodavce stavlja sve više izazova. 2020. je zapravo godina koja će u poslovnom svijetu, a i u svakodnevnom životu de facto obilježavati kao prvo globalizacija, digitalizacija i procesa i digitalizacija kao segment i način življenja, a na to samom tržištu rada će se pojaviti istovremeno 5 različitih generacija. Svaka od njih ima svoje različite stavove, različit pristup prema radu, oni će u jednom trenutku biti dio poslovnog procesa i ono što pred ljudske resurse određenim organizacijama ili poslodavce predstavlja i stavlja kao izazov je upravo pristup svake od tih generacija, a plivanje među ajkulama i zapravo stvaranje kompromisa, a sve radi postizanja određenih cilja. Uspješne kompanije prepoznaju važnost odabira pravog čovjeka za pravo radno mjesto. Kod izbora djelatnika uz određene vještine i znanja gleda se njegova osobnost, motivacija te ciljevi. Danas manje traži veći rezultat i često onda dolazi do problema u organizacijama, u komunikaciji, u rukovođenju, u suradnji, u tome kako zapravo posložiti stvari na najbolji mogući način da bi tvrtka na maksimalno učinkovit način ostvarivala svoje rezultate. Iako tehnologija sve više zamjenjuje različite oblike ljudskog rada, još uvijek se najveći potencijal za daljnji rast i dalje nalazi u ljudskom potencijalu, u kreativnosti, rješavanju složenih problema i u socijalnim interakcijama. U ovim razdobljima kada su promjene, izazovi, nešto što stalno je konstantno u biznisu, to unutarnje povezivanje ljudi, koliko su kvalitetne veze, koliko su kvalitetna komunikacija, koliko kvalitetno rješavaju konflikte se pokazalo ključnim u tome koliko će se dobro sa izazovima organizacija nositi. I ono što pokazuje i rad na terenu istraživanja, što mi bolje razumijemo sebe, što bolje razumijemo svoje suradnike, to smo zapravo otvoreniji prema ljudima, možemo bolju suradnju postaviti i možemo na bolji način iskoristiti razlike koje postoje među nama kako bi naš tim bio što efikasniji i što učinkovitiji u radu. Ideja je da se znanja koja psihologija nudi postanu dostupna svima od zaposlenika, direktora pa do predsjednika uprave kako bi ih oni koristili u svom radu. Sve to može se ostvariti kroz edukaciju i razne radionice gdje se vrlo važna znanja i rješenja nalaze upravo u psihologiji.